ljudi, nažalost, još uvijek žive u kontejnerima, žive u uredskim kontejnerima, bez sanitarnog čvora, nedostojanstveno raseljavaju. Ovdje se ulažu milioni, milijarde, kako se može vidjeti po medijima, a rezultati su pogubni. Obećali su da će svi do Božića ovog biti čvrstim objektima, tisuće ljudi i stotine djece, baka, djedova, žive u kontejnerima. To je činjenica i to je istina po obnovi na Banovini. I meni su prije ovog rekli da budem pozitivna. Ja ne znam kako živjeti u Petrinji, gledati svakodnevno ljude kako žive i nešto pozitivno reći o obnovi, osim da se događa velika, ogromna pljačka, krađa, kako je bilo u donacijama, kako sad u obnovi. Ja imam informacija o tome, prikupljam dokumentaciju, to je dokumentacija. Ja sam se nadala da ću uspjeti danas predati to sve Olafu, ali nažalost nisam uspjela jer imam i privatni život i posao. Tako da sve projekte pokušavam pročešljati i predati Olafu i očekujem od njih brzu reakciju. Jer ovo što se događa i cijene i samo od početka, samo čišćenje ruševina i uklanjanje zgrada koje su bile urušene su pod velom tajne financirane, ništa nije išlo u javnu nabavu, na javne pozive. Imali smo braniteljsku zadrugu iz Osijeka koja je neslavno sad u stečaju. Pitam se zašto, ako je tolike milijone pobrala, međusobno nisu se mogli dogovoriti ko je koliko novaca zaradio. Ja ovdje svjesno ovo iznosim i imam dokumentaciju i nadam se da će evropske institucije po tome raditi, jer nažalost našim ne vjerujem, jer da vjerujem oni bi već to napravili.